Koje su prednosti dojenja za dojenčad? Prednosti dojenja za dojenčad uključuju majičino mlijeko koje štiti bebe od infekcija, bolesti općenito i alergija. Istraživanja također pokazuju da bebe koje su dojene mogu brže razviti veći IQ, socijalne vještine i zdravije zube. Druge prednosti dojenja za dojenčad mogu biti da ih štiti od stanja kao što su diabetes, pretilost i artritis, kako rastu i dobivaju se. Majčino mlijeko sadrži točnu mješavinu hranjivih tvari i antitijela koja trebaju rasti. Sastav majčinog mlijeka se mijenja kako beba raste tako da ima točne hranjive tvari koje beba treba u različitim fazama razvoja. Sastav majčinog mlijeka, pripisuje se jačim kostima kod dojenčadi koja su dojena. Bebe koje su dojene imaju manje inicidonata kolika, prehlada i drugih uobičajenih bolesti u dojenčadi. Bebe koje su dojene imaju nižu stopu proljeva i respiratorne infekcije od djece koja se hrane formulom. Neki istraživači smatraju da smanjanje respiratornih i gastrointestinalnih bolesti u dojenih beba može objasniti zašto su bebe koje su dojene manje vjerojatno da će razviti SIDS također poznate kao sindrom iznenadne smrti dojenčadi. Dojenje za dojenča također može pružiti određeni imunitet protiv određenih sojeva influence i može povećati učinkovitost cijepljenja u djetinstvu. Ostale bolesti protiv kojih dojenje može štititi uključuju infekcije uha, meningitis i određene vrste raka u djetinstvu. Zaštita od alergija još je jedna prednost dojenja za dojenčad. Dojenčad koja se hrani bocama vjerojatno će imati alergijsku reakciju na formule. Rijetko je da dijete ima alergijsku reakciju na majčinom mlijeko. Čini se da je i kod dojenčadi manje vjerojatno da će razviti alergije kao djeca i odrasli. Dojenje za dojenča također je povezano s kognitivnim razvojem, višim rezultatima na IQ testovima i većim rječnicima. Istraživanje je također pokazalo da što je dulje dijete dojilo, to je više dijete postiglo u različitim testovima inteligencije. Istraživači smatraju da su masne kiseline u mlijeku, kao i utjecaj vezanja na razvoj mozga, vjerojatno razlog zbog kojeg je dojenje za povezano s inteligencijom. Dojenje također ima mnoge prednosti za bebinu majku, a ako je mama sretna, opuštena i manje pod stresom, to se pretvara u dobrobiti za dijete. Dojenje je jeftinije od hranjanja formulom. Također može zaštititi majku od postpartalne depresije i stresa, pomoći majici da brže izgubi trudnoću i smanji njezine šanse za razvoj određenih vrsta raka.